Dobro jutro i dobrodošli. Nadam se da me dobro čujete. Ja sam Sunčanica Skupnjak-Kapić, glavna tajnica ICC-a Hrvatska i veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime domaćina Međunarodne trgovačke komore ICC Hrvatska i Hrvatske gospodarske komore na današnjem webinaru COVID-19 mjere za pomoć gospodarstvu, pregled mjera za očuvanje radnih mjesta i plaćanje poreza u posebnim okolnostima. Webinar organiziramo u suradnji s našom renomiranom članicom Deloittom Hrvatska, točnije s Deloittovim odjelom poreznog savjetovanja. Ovo je drugi u seriji naših COVID-19 webinara koje organiziramo za Hrvatsku poslovnu zajednicu o aktualnim temama povezanim sa krizom COVID-19. Današnji webinar će predstaviti trenutno dostupne gospodarske mjere Vlade Republike Hrvatske usmjerene na očuvanje radnih mjesta i plaćanje poreza u posebnim okolnostima. Ujedno će vam predavači savjetovati što je potrebno učiniti odmah kako bi održali svoje poslovanje i minimizirali utjecaj krize. Webinar će trajati 90 minuta, što uključuje i pitanja i odgovore. Imat ćemo 2 prezentacije i nakon svake je predviđena sesija s pitanjima i odgovorima, te vas molimo da pitanja počnete postavljati, odnosno pisati odmah tijekom prezentacija predavača kako bi predavači stigli odgovoriti. Za ona pitanja za koje eventualno neće biti vremena da se odgovori na njih tijekom webinara, odgovore ćete dobiti naknadno putem e-maila. Webinar će se snimati, to je isto tako važno napomenuti, te ćete svi nakon webinara dobiti snimku kao i prezentacije govornika. Nadamo se da će vam webinar biti zanimljiv, potičemo vas da postavljate pitanja, a sada koristim priliku najaviti gospođu Helenu Schmidt, partnericu u Deloittovom odjelu poreznog savjetovanja, koja će vam nešto uvodno više reći o sadržaju seminara, uslugama koje nudi Deloitte i predstaviti vam predavača. Helena, izvolite. Hvala Sunčanice, evo hvala gospođi Skupnjak-Kapić na ovako lijepoj najavi i na domaćinstvu na ovom webinaru. Ja vas pozdravljam u ime Deloitta, moje ime je znači još jednom Helena Schmidt, partnerica sam u poreznom odjelu i ovih dana uistinu imamo jako puno pitanja vezano za ove mjere s kojima je izašla naša vlada, moramo reći evo pravodobno kako smatramo, naravno uvijek ima prostora za poboljšanje u samoj provedbi, ali cijela situacija je takva da je zapravo trebalo jako brzo reagirati i smatramo da su u tome čak bili dosta uspješni. Prije nego što, znači mada je gospođa Sunčanica već najavila naš raspored ovih sati 15, evo probat ćemo da zadržimo svi koncentraciju. Tim koji će danas odraditi ovaj webinar, zapravo imamo 2 predavačice, to su menadžerice u poreznom odjelu, prvo će biti kolegica Marija Juran. U donjem lijevom ćošku možete vidjeti njezinu fotografiju. Ona će pričati o ovim potporama koje se odnose zapravo na očuvanje radnih mjesta. A kolegica Mateja Njirić će nam reći više o ovim konkretno, znači odgodama poreza na dodanu vrijednost, oprostima, znači onaj dio koji nije vezan uz ove dio potpora za radna mjesta, nego onaj drugi paket, ali također poreznih mjera. Znači nećemo diskutirati ovdje o moratorijima na zajmove, odobrenja zajmova, to znači neće biti tema današnjeg predavanja. Kolega Filip Kanić, čiju fotografiju također vidite, viši menadžer u našem poreznom odjelu, će skupiti pitanja koja možete postavljati tamo one oznake gdje je upitnik. I pročitat će pitanja iza svakog dijela, znači iza kolegice Marije Juran pitanja koja se odnose na ove potpore za radna mjesta, a nakon izlaganja kolegice Njirić pitanja koje se odnose na ove porezne, znači smatramo PDV, dobit i također zapravo je i dohodak u toj varijanti oprosta, odnosno prolongata plaćanja. Evo, nadam se da će vam biti od koristi, možda ako mogu dobiti još drugi slajd. Iza ovog.
Evo, hvala lijepo na ovom slajdu. Znači, ovaj dio možete, ovo je podrška u provedbi ekonomskih mjera, ono što Deloitte, znači ovih dana što imamo dosta upita za naše prije svega postojeće klijente, je provedba tih mjera. Znači, osim provedbe mjera često su tu i zapravo simulacije i novčanih tijekova, cash flowa koji se sad rade na bazi puno kraće nego što je to uobičajeno. Naravno, računovodstvena podrška potrebna da se to sve izdogađa i odradi, ali nešto što bi možda htjela ukazati mimo ovih mjera. Mi smo poreznom reformom i prošle godine dosta značajno se proširila mogućnost zapravo da se koriste razna davanja zaposlenicima koja nisu oporeziva. I sad prilikom ove situacije dosta društava zapravo pokušava iskoristiti sva ta davanja zaposlenicima koja nisu oporeziva. Znači od onih bonusa za vrtić, raznih varijanti, tu se može značajno sniziti trošak poslovanja, a da zaposlenici dobe zapravo isti neto. To je dosta zanimljivo. I ono klasično što vidite u ovom gornjem desnom kutu, to je podrška pri upravljanju poreznim troškovima. Naime, naravno da je za očekivati da će poslije svega ovoga krenuti i porezni nadzori i dobro se zapravo pripremiti na to. Iz dva kuta to gledamo, jedan je onaj čisti zapravo da imate svoje, nazovimo to, kućnu administraciju firme u redu, a druga je na neki način opet da iskoristite ono što možete unutar zakonodavnog okvira. Evo, neću više dužiti s uvodom, nego ću dati riječ svojoj kolegici Mariji Juran vezano za ovaj dio, za potpore za plaće koje evo sada već smo u 2. mjesecu tih mjera. Puno je poznatog, puno je i nepoznanica, mi još uvijek čekamo još jednu uputu koja je vezana za ovaj drugi dio predavanja, tako da vjerujem da ćemo odgovoriti na većinu vaših pitanja, ali će sigurno tako i ostati neka koja će morati čekati još tu uputu. Evo, hvala lijepa na pažnji. Hvala lijepa. Dobar dan svima, moje ime je Marija Juran. Ja ću vam danas pojasniti što je potrebno učiniti da bi dobili potporu za očuvanje radnih mjesta i za osobe koje su, odnosno društva koja su već predala potporu, što je potrebno napraviti za ažuriranje. Potpora za očuvanje radnih mjesta daje se znači poslodavcima koji obavljaju gospodarsku djelatnost. To su poduzeća, obrti, samostalne djelatnosti. Ova potpora nema obilježje državne potpore male vrijednosti jer je sastavni dio gospodarskih mjera Vlade Republike Hrvatske koje spadaju u očuvanje radnih mjesta u najugroženijim sektorima. Potpora se predaje isključivo online. Ranije su postojale mogućnosti da se predaje potpora mailom ili u područni ured, međutim to više nije moguće i ova prezentacija je pripremljena prema pozivu od 6.4. Ako ste ranije pratili, poziv je izmijenjen 3 puta, tako da neke informacije koje su ranije bile u pozivima, što ćemo kroz prezentaciju naglasiti, više nisu navedene. Razdoblje trajanja potpore je najduže 3 mjeseca. Potpora se daje od 1.3. Visina subvencije je 3.250 kuna za mjesec ožujak, a radnici koji rade u nepunom radnom vremenu dobit će srazmjerni dio te potpore. Htjela bih naglasiti da je ranije bilo navedeno da će poduzeća koja ne mogu obavljati djelatnost zbog odluka Stožera civilne zaštite dobivati srazmjerni dio, odnosno potporu za ožujak od 19.3. do 31.3. što više nije navedeno na stranicama i ta ista poduzeća su dobile puni iznos potpore za mjesec ožujak. Potpora za mjesec travanj i svibanj iznosi 4.000 kuna, odnosno srazmjerni dio ako radnik radi u nepunom radnom vremenu. I Zavod će temeljem podataka od Porezne uprave izvršiti uplatu mirovinski stup, drugi stup, razmjerno visini dodijeljene potpore. Kolegica Mateja će vam kasnije još ispričati vezano za subvenciju, odnosno oslobođenje od plaćanja doprinosa na dobivenu potporu, ali zbog tehničkih razloga Zavod će u mirovinsko drugi stup uplatiti sredstva zato što se ta sredstva smatraju sredstvima radnika. Cilj poslodavaca i sektora su djelatnosti pružanja smještaja
te pripremi i usluživanje hrane i pića, zatim prijevoza i skladištenja, poslodavci iz djelatnosti zdravstvenog turizma, ovo je znači dodano nedavno, radno intenzivne djelatnosti unutar prerađivačke industrije, tekstil, odjeća, obuća, koža, drvo i namještaj i poslodavci koji ne mogu obavljati djelatnost sukladno odlukama Stožera civilne zaštite te svi ostali drugi poslodavci koji mogu dokazati utjecaj posebnih okolnosti. Ovdje što se tiče djelatnosti prijevoza i skladištenja, znači smatra se zbilja djelatnost prijevoza, a ona poduzeća koja obavljaju ostale pomoćne usluge u prijevozu će potporu trebati tražiti pod uvjetima dokazivanja posebnih okolnosti. Svi poslodavci koji su registrirani za djelatnost i koji su izvršili prijavu u sustav osiguranika mirovinskog Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje do 29.2.2020. godine mogu koristiti ovu mjeru. Mjera se ne odnosi na poslovne subjekte čiji su osnivači Republika Hrvatska, županije i jedinice lokalne samouprave i koje imaju vlasničke udjele veće od 25% i više. Također ne odnosi se ni za njihova društva kćeri, znači gleda se struktura krajnjeg vlasništva i ovaj uvjet vrijedi od, kako je naglašeno na stranicama Zavoda za zapošljavanje, od početka davanja mjere. Izuzeće što se tiče ovog vlasničkog udjela Republike Hrvatske, županije i jedinice lokalne samouprave su poslodavci iz sektora C, prerađivačke industrije i sektora I, djelatnosti pružanja smještaja te pripreme i usluživanje hrane. Oni bez obzira na vlasništvo mogu se prijaviti za ovu potporu. Tvrtke u likvidaciji ili stečaju mogu koristiti ovu mjeru ukoliko imaju zaposlenih i podmiruju svoje obveze. A poslodavci koji imaju aktivne ugovore po mjeri potpore za samozapošljavanje također mogu koristiti ovu mjeru za sebe i za ostale zaposlene. HZZ je nedavno objavio mogućnost za poslodavce koji su tijekom ožujka otpuštali radnike da mogu koristiti ovu mjeru isključivo za one radnike kojima je radni odnos završio kod istog poslodavca uz uvjet da ih isti poslodavac ponovo prijavio u radni odnos. I poslodavac ostvaruje pravo na potporu za mjesec ožujak ukoliko je ponovo prijavio radnika u radni odnos, predao za njega zahtjev za dodjelu potpore zaključno do 7. travnja 2020. godine. I tu također ima uvjet novčane naknade za vrijeme nezaposlenosti. Ako taj zaposlenik nije ostvario naknadu za vrijeme nezaposlenosti, tada poslodavac za njega može ostvariti potporu za mjesec ožujak, a ako je ostvario, isto poslodavac može ostvariti potporu za mjesec travanj i svibanj. Ovo se ne odnosi na radnike kojima je radni odnos prestao zbog prestanka ugovora o radu na određeno vrijeme ili zbog odlaska u mirovinu. Poslodavci koji nisu isplatili plaću za veljaču ne mogu koristiti ovu mjeru i mjera se može koristiti za sve radnike koji su zaposleni nakon 19. ožujka 2020. Tu treba imati na umu da je ranije bilo navedeno da se može koristiti za radnika koji su zaposleni nakon 29. veljače, tako da ako ste 1.3. zaposlili nekog radnika, a u prvom zahtjevu niste predali podatke za njega, to sada možete napraviti kroz dopunu. Poslodavci koji ne mogu obaviti djelatnost odlukama Stožera civilne zaštite, a inspekcijskim nadzorom se utvrdilo da su kršili tu zabranu, ne mogu dobiti potporu, odnosno ako su ju dobili morat će ju vratiti. Također i poslodavci kojima je inspekcijskim nadzorom utvrđeno kršenje odluke Vlade Republike Hrvatske o iznimnim mjerama kontrole cijene za određene proizvode ne mogu koristiti ovu potporu, odnosno ako su ju dobili i ako se utvrdi kršenje odluka Vlade Republike Hrvatske morat će vratiti naknadno potporu. Ograničenja koja postoje kod korištenja ove mjere su znači da je zabrana akumulacije opravdanog troška iste namjene po različitim mjerama, što znači da poslodavci koji koriste mjere
Zavoda za zapošljavanje, vezano za aktivne politike zapošljavanja, moraju ostaviti u mirovanje te svoje trenutne ugovore sa Zavodom za zapošljavanje. Za to isto će dobiti aneks ugovora sa Zavodom za zapošljavanje i tu istu mjeru će moći koristiti nakon što iskoriste potporu za očuvanje radnih mjesta. Prijave za dobivanje potpora su se u 3. mjesecu, odnosno početkom 4. mjeseca dosta mijenjale. Zaključni dan je bio 7. travanj za dobivanje potpore za ožujak. Znači, oni poslodavci koji nisu predali zahtjev do 7. travnja ne mogu više ostvariti potporu za ožujak. Zahtjeve za dodjele potpore za primjene u razdoblju od 8. travnja do 7. svibnja će se odobravati isplate troškova, odnosno potpore za travanj i za svibanj, a da bi ostvarili potporu za svibanj morat ćete predati zahtjev za dobivanje potpore od 8. svibnja do 7. lipnja. Ciljane skupine radnika za koje se može ostvariti potpora, to su znači svi radnici osim vlasnici, suvlasnici, osnivači, članovi uprave, direktori i prokuristi ako društvo ima zaposleno više od 10 radnika. Također u situaciji ako isti vlasnik ima više poduzeća, društava i sl., tada je potrebno da bi se ostvarila potpora za vlasnika, suvlasnika, osnivača, članova uprave, direktore, prokuriste, gledati koliko ukupno je zbroj radnika u svim tim poduzećima. Znači, ako u ukupnom broju zaposlenika ima više od 10 radnika, tada vlasnici, suvlasnici i osnivači, članovi uprave, direktori, prokuristi također neće moći dobiti potporu. Potpora se ne odobrava za suvlasnika s više od 25% udjela u trgovačkom društvu i drugoj pravnoj osobi. Ta napomena je kasnije znači nadodana jer je bilo jako puno upita ako se radilo o nekakvom dioničkom društvu gdje možda radnik ima 1% udjela i onda se sa time htjelo omogućiti da se i za takve radnike može dobiti potpora. U ciljanu skupinu znači ulaze svi radnici osim umirovljenika i stranih radnika iz trećih zemalja kojima je prestala važiti dozvola za boravak i rad. U ciljanu skupinu ulaze i radnici zaposleni u podružnicama predstavništva stranih tvrtki u Republici Hrvatskoj. Poslodavci mogu zatražiti potporu, odnosno dokazati utjecaj posebnih okolnosti. Znači, za sve one kojima nije zabranjen rad odlukama Stožera civilne zaštite moraju dokazati utjecaj posebnih okolnosti. To mogu napraviti dokazivanjem jedne od ovih 5 navedenih razloga. Znači, društvo može imati više situacija koje mu se događaju sada s obzirom na ovu situaciju, međutim potrebno je dokazati samo jedan od ovih razloga. To može biti pad prometa, prihvatljiv je pad prometa do 20%, zatim može biti otkazivanje rezervacije evenata, kongresa, seminara i sl., otkazivanje ugovornih poslova i narudžbi, nemogućnost isporuke gotovih proizvoda ili ugovorenih i plaćenih sirovina, repromaterijala, strojeva, alata i sl. I nemogućnost novih narudžbi, sirovina, repromaterijala, alata i strojeva neophodnih za rad. Tako primjerice ako je društvo radilo jako puno sa inozemstvom, znači ili nabavljalo sirovine iz inozemstva ili isporučivalo robu i zbog velikih problema u transportu moglo je znači predati dodatnu nekakvu dokumentaciju s kojom bi dokazalo da imaju problema u transportu, znači ili da prijevoznici nisu mogli voziti izvan granice Republike Hrvatske, odnosno neko vrijeme je bila zabrana, nije se moglo ići u Italiju, ili da su prijevoznici imali velike teškoće s prijevozom zato što su radnici neko vrijeme trebali biti u karanteni po 2 tjedna, problemi u nekom brodskom transportu i sl. Znači, ako imate samo te situacije, a niste recimo ostvarili pad prometa zato što ste s obzirom na 2020. jako narasli, ako gledamo za 2019. možete tražiti potporu za očuvanje radnih mjesta, ali treba zbilja detaljno dokazati da se radi o problemima u nekom transportu.
Ako poslodavac obavlja više djelatnosti i neke ne može obavljati zbog odluke Stožera civilne zaštite, a u preostalom dijelu djelatnosti ima pad poslovnih aktivnosti ili neki od drugih opravdanih razloga, za sve može ostvariti potporu, ali mora predati odvojene zahtjeve prema razlogu opravdanosti. I zaposlenost poslodavcima, znači potpore se daju poslodavcima koji su imali pad zaposlenih između 1. i 20. ožujka. Međutim, poslodavac gubi pravo na potporu ako nakon 20. ožujka do trenutka isplate potpore ima pad zaposlenosti veći od 40% kod poslodavaca koji zapošljavaju do 10 radnika, 20% za mala poduzeća, 15% srednja poduzeća i 10% velika poduzeća. U isto se ne ubraja istek ugovora o radu na određeno vrijeme, odlazak radnika u mirovinu i otkaz skrivenim ponašanjem radnika. Ovdje možete vidjeti znači kako izgleda obrazac koji možete naći na stranicama Zavoda za zapošljavanje. Na prvom dijelu zahtjeva potrebno je ispuniti opće podatke. U biti sada više nije moguće predati ovakav zahtjev u papirnatom obliku potpisan, ali na aplikaciji kada se logirate na stranicama Zavoda za zapošljavanje, ovo su osnovni podaci koje trebate popuniti. Zatim je potrebno upisati kretanje broja zaposlenika, razlog podnošenja zahtjeva. Dvije bitne stvari, najvažnije kod podnošenja zahtjeva su obrazloženje razloga za dodjelu potpore. Ti razlozi znači ako je društvo ne može obaviti djelatnost zbog odluka Stožera civilne zaštite, tada navodi to kao razlog i to je vrlo jednostavno. Međutim, ako poduzeće ima recimo pad od 20%, u obrazloženje razloga za dodjelu potpore potrebno je napisati da poduzeće ostvarilo pad od 20% iz razloga zato što ne može obavljati djelatnost, ne može isporučiti robu, ne može prodavati svoje usluge više, manja je potražnja za uslugama. Potrebno je ako ćete dokazivati da niste mogli isporučiti robu, može se staviti u attachment dokumentacija koja je vezana znači uz transport. Ako su vam otkazane narudžbe, znači možete prvo poslati dokumentaciju koja je vezana uz narudžbe koje ste imali primjerice u siječnju ili veljači, a trebali ste isporučiti to u ožujku, travnju, svibnju. Možete dostaviti tu dokumentaciju i nakon toga dokumentaciju u kojoj vam je vaš kupac otkazao tu narudžbu, kojim ćete dokazati da ste imali takvu situaciju. Poduzete aktivnosti za očuvanje radnih mjesta. Poslodavac poduzima aktivnosti kao što su organiziranje kolektivnog godišnjeg odmora. Znači to može biti navedeno kao jedna od aktivnosti. Svakako je potrebno navesti aktivnost, nemojte to polje ostaviti prazno jer se tada smatra da zahtjev nije popunjen. Zatim aktivnost može biti da je poslodavac ponudio zaposlenicima anekse o smanjenju radnog vremena i plaće, međutim zaposlenici su anekse ugovora odbili potpisati. Zatim može biti od tih aktivnosti da je poslodavac ponudio mogućnost korištenja neplaćenog godišnjeg odmora kojeg niko od zaposlenika nije htio koristiti i sl. Zatim za ove poslodavce koje već koriste aktivne politike zapošljavanja od Zavoda za zapošljavanje, navesti ime, prezime, OIB i mjeru koja se već koristi za neke radnike kako bi se te mjere stavile u mirovanje. Oni poslodavci koji to ne koriste, ovaj dio neće popuniti. Zatim je potrebno potpisati izjavu o točnosti podataka i razlogu za korištenje ove potpore i predati popis radnika za koje se traži potpora. Znači u ovaj popis radnika osim nekakvih osnovnih podataka, ime, prezime, OIB, potrebno je popuniti razinu obrazovanja ovako kako je navedeno na prezentaciji. Znači to su šifre koje je dao Zavod za zapošljavanje. Zatim je potrebno navesti da li se radi o ugovoru određeno, neodređeno, trajanje.
Potrebno je staviti nepuno, da li se radi o punom ili nepunom radnom vremenu, gdje bi vam savjetovali da kod radnika koji rade nepuno radno vrijeme stavite broj sati, znači koje dnevno radi, 4 sata, 6 sati i slično. Napomenu da je isplaćena plaća za veljaču. I ovaj zadnji dio, osobe sa invaliditetom, to znači ako imate zaposlenika koji ima određeni invaliditet, tada je potrebno to posebno navesti, zavod to prati iz nekakvih svojih statističkih razloga. U ovu tablicu se ne unose osobe čiji trošak plaćanja snosi poslodavac, znači to su osobe koje su na komplikacijama čuvanju trudnoće, rodiljni, roditeljski, bolovanje duže od 42 dana. Tu pazite kod zaposlenica koje koriste produženi roditeljski sa mogućnošću rada 4 sata dnevno. Znači, iako ona ima ugovor na 8 sati, ona 4 sata koristi taj produženi roditeljski, pa ćete njoj staviti ovdje napomenu nepuno radno vrijeme, a njoj poslodavac daje pola plaće, pola dobiva na teret HZZO-a. Što se tiče dokumentacije, to smo već neki dio prokomentirali, ali sada ćemo proći detaljnije. Znači, ovaj prvi dio je potpuno jasan, potrebno je dostaviti presliku odluke za one poslodavce koji ne mogu obavljati djelatnost odlukom Stožera civilne zaštite. A oni poslodavci koji imaju poteškoće, znači moraju dostaviti dokaze o otkazanim ugovorima, ugovorenim poslovima, problemima u transportu i isporuci robe ili nabavci repromaterijala, sirovine i drugo. Što se tiče obrazloženja pada prihoda, potrebno je dostaviti tabličnu usporedbu prihoda do kraja mjeseca u kojem je podnesen zahtjev sa istim mjesecom prethodne godine. Što znači, ako podnosite zahtjev u 4. mjesecu, stavit ćete tabličnu usporedbu prihoda 4. mjesec 2020. i 4. mjesec 2019. uz projekciju prihoda u narednom razdoblju od 3 mjeseca, što znači 5., 6. i 7. mjesec 2020. se također uspoređuje sa 2019. godinom. Za poslodavce koji posluju kraće od 12 mjeseci dostavlja se tablična usporedba prihoda do kraja mjeseca u kojem je podnesen zahtjev sa prethodnim mjesecom prije podnošenja zahtjeva. Prihvatljiv je pad veći od 20%. Što se tiče obrazloženja pada prihoda, zavod može u svrhu dokazivanja opravdanosti potpore, kad obrađuje zahtjev ili naknadno, tražiti određenu dokumentaciju, to može biti kvartalna prijava PDV-a, može tražiti PDV obrasce, može vas tražiti GFI pod za određene mjesece po kojima bi oni mogli vidjeti da imate pad prihoda veći od 20%. Ovdje je prikazana tablica usporedbe prihoda i primitaka koju je Zavod za zapošljavanje stavio na svoju internet stranicu koju možete koristiti. Znači, kada ovdje u plava polja upišete iznose koje ste imali 2019. i iznose koje ste imali 2020. godine, u crvenim poljima će vam se pojaviti automatski postotak pada. Također navedeno je u ovom dijelu, znači Excela, da će se gledati iz GFI pod obrasca polje AOP 125, što znači to su vam ukupni poslovni prihodi. U te ukupne poslovne prihode osim prodaje roba i usluga također ulaze, ne znam, i nekakvi naknadni popusti dobavljača, prodaja od dugotrajne imovine i sl. Znači, u biti samo se ne gledaju financijski prihodi. Obveze poslodavca. Poslodavac treba odmah ili najkasnije u roku 8 dana obavijestiti zavod ako je došlo do otkazivanja ugovora o radu sa pojedinim radnikom. Za opravdano otkazane ugovore o radu, što se smatra istekom ugovora na određeno vrijeme, sporazumni otkaz na zahtjev radnika, osobno uvjetovani otkaz, odlazak radnika u mirovinu i otkaz zbog skrivenog ponašanja radnika, poslodavac ostvaruje pravo na isplatu prema danima koje je osoba odradila u mjesecu otkaza. Međutim, ako je poslodavac otkazao ugovor,
poslodavac ne ostvaruje pravo na isplatu za radnika kojem je otkazan ugovor za određeni mjesec ili dana u mjesecu koji dospijevaju za isplatu. U pitanjima i odgovorima koji su navedeni na stranicama Zavoda za zapošljavanje ima jedno vrlo zanimljivo pitanje u kojem je postavljeno na način da poslodavac pita ako je dobio potporu za 3. mjesec, da li može radnika otpustiti, sve radnike, sa 4. mjesecom. Odgovor je naveden da može, mora isplatiti plaću za 3. mjesec i nije navedeno u tom odgovoru da će, u biti navedeno je da neće biti nikakvih sankcija. Prema ugovoru koji bi sklopili sa Zavodom za zapošljavanje nakon predaje zahtjeva, također u tom ugovoru bi bile eventualno navedene neke sankcije. Mi smo vidjeli predloške nekih ugovora koje su dobili neki naši klijenti, znači nije navedeno da u slučaju otkazivanja se potpora mora vratiti, već ide kao uvjet, ne može se ostvariti potpora za idući mjesec. Potrebno je dostaviti dokaze Zavodu o isplaćenoj plaći. To vam znači da dokaze o isplaćenoj plaći za mjesec ožujak je potrebno dostaviti do 5.5. Dokaz se dostavlja putem aplikacije i to svakako treba paziti da se ne zaboravi, zato što je na stranicama navedeno da poslodavci koji ne dostave dokaz o isplaćenoj plaći ne mogu ostvariti potporu za iduće mjesece. Znači do 5.5. morate predati dokaz da je isplaćena plaća za ožujak. Obrtnici i paušalni obrtnici koji nisu u zakonskoj obvezi isplate plaće će dostavljati izjavu da su sredstva utrošena sukladno namjeni potpore. Pod dokazima o isplate plaće smatra se oznaka izvješća o primicima, znači oznaka JOPPD obrasca i OIB svakog radnika za kojeg je isplaćena potpora za svaki mjesec isplate. Također postoji mogućnost ako je u izvornom zahtjevu nešto pogrešno popunjeno, znači greškom ste upisali vaših 99 radnika, a jednog niste, tada možete isto to napraviti kroz dopunu obrasca. Evo sad ćemo proći, znači vizualno ovaj dio koji se koristi za dostavu dokaza o isplaćenoj plaći, znači kao što smo rekli do 5. u mjesecu, preko internet aplikacije. Kada ju otvorite, htjela bih ovako prvo reći, ako ste zahtjev predali u podružnicu ili ste zahtjev predali na mail adresu, tada je potrebno napraviti registraciju na internet stranici i popuniti, tako su rekli referenti, i popuniti sve podatke i atačirati sve priloge koje ste ranije predali ručno ili mailom. Kada ju otvorite, znači prvo pitanje vam je to, poslao sam poštom, fizički odnio u pisarnicu i poslao na mail adresu ili sam koristio web aplikaciju. Znači ako odaberete ovo prvo, onda će vas cijela aplikacija voditi kroz to da to sve popunite ponovo. Odnosno, kad se pojavi OIB subjekta za koji ste predali zahtjev i stavite na provjeri, tada ćete moći vidjeti svoje podatke ako ste već koristili web aplikaciju. U tome, znači u toj poruci, ako stavite svoj OIB, a stavite na provjeri, a ništa vam se ne pojavi, znači za pretpostaviti je prema uputama, kako kaže Zavod, da niste dobili sredstva, da vam je zahtjev odbijen ili da nema predanog zahtjeva. Dokaz o isplaćenoj plaći, znači predaje se online. Potrebno je za paušalne obrtnike, oni jedino imaju ovdje nisam obveznik predaje JOPPD, a svi ostali jesu, znači stavit će ovdje oznaku JOPPD i zatim je potrebno ručno unijeti ili kroz Excel dokument ime, prezime i OIB radnika za koje se primila potpora i kojima je isplaćena plaća. Ako imate više radnika, odnosno više od 10 radnika, tada je potrebno popuniti Excel koji također možete skinuti sa internet stranice. A za obveznike koji nisu, poduzeća koje nisu u obvezi predavati
isplaćivati plaću, oni će znači predati izjavu da su sredstva utrošena namjenski i tu izjavu će moći atačirati u ovom dijelu. U slučaju, znači, što se tiče ove tablice koje smo ovdje naveli, znači ovdje uvezite Excel dokument. Taj Excel dokument izgleda ovako: ime, prezime i OIB, i jako je važno da se ovi stupci koji su ovdje navedeni, da se u Excel tablici ne mijenjaju postavke stupaca, ne dodaju stupci, znači da ta tablica ostane takva kakva je, samo da se popuni. Kada predate, znači, dokaz da ste isplatili plaću, pojavit će vam se opcija za dopunu. Znači, ako imate određenog radnika kojeg ste, kažemo, zaboravili staviti ili ste zaključili da ste stavili previše radnika ili nešto ste krivo popunili, tada ćete dobiti mogućnost da napravite dopunu. I u toj dopuni, recimo, ako vam nedostaju radnici, popunit ćete onu prvu Excel tablicu gdje smo trebali popuniti ime, prezime radnika, OIB, stručnu spremu, podatke o ugovoru, o tome da li se radi na puno, nepuno radno vrijeme. To će se znači moći popuniti sada za mjesec ožujak. Obveze Zavoda za zapošljavanje su zaprimiti i obraditi zahtjev korisnika u roku 10 dana od zaprimanja cjelokupne dokumentacije. U praksi tih 10 dana možda čak dođe i do 14 dana. Svakako, ako ne dobijete nakon 10 dana odgovor, dobro je kontaktirati zavod i vidjeti možda je nekakav tehnički problem. Imali smo situacije da klijentima je jednostavno zahtjev stajao na čekanju zato što OIB radnika, recimo, nije bio ispravno upisan i tako dalje, zbilja, znači neki tehnički problemi. Nakon toga, kad Zavod za zapošljavanje obradi zahtjev, on će obavijestiti korisnika o odobrenom zahtjevu, znači na mail adresu koja je navedena, i dostaviti ugovor o dodjeli sredstava. Zavod će nakon toga osigurati redovitu isplatu sredstava koja će ići do 15. u mjesecu za prethodni mjesec. Prije isplate sredstava provjerit će statuse radnika za koje se isplaćuje potpora, solventnost poslodavca, obavljati redovitu kontrolu broja radnika u razdoblju ugovorne obveze. A u slučaju ako ste predali zahtjev i vaš zahtjev je odbijen, možete u roku 8 dana od zaprimanja obavijesti da vam je zahtjev odbijen poslati poštom prigovor na ovdje navedenu adresu i Središnji ured Zavoda za zapošljavanje u obvezi u roku od 10 dana odgovoriti na vaš prigovor. Ovime smo znači prošli nekakve osnovne upite, odnosno osnovne upute kako popuniti zahtjev i kako napraviti dopunu, odnosno najvažnije je predati dokaz da je isplaćena plaća za ožujak. Pa Filipe, ako možeš vidjeti da li imamo određenih pitanja na chatu na koja bi mogli odgovoriti. Hvala Marija. Evo imamo sad jedno pitanje. Prvo pitanje, znači ukoliko prijavitelj ima zaposlenika zaposlenog prije 19. ožujka na ugovor na određeno, za njega je dobio potporu za ožujak, a u međuvremenu je ugovor produžen. Može li on ostvariti potpore i dalje za travanj i svibanj? Pa ja mislim da naravno da može, samo je potrebno predati kroz ovaj dio dopunu. Znači da se ta dopuna, kada predate dokaz da ste isplatili plaću za 3. mjesec, također je potrebno za tu osobu popuniti ponovo Excel, napisati da ugovor, znači ako je ugovor recimo bio od 1.1. i vrijedio je do 15.4. i sad ste mu produžili ugovor do 30.6. sad napišete trajanje na određeno 30.6. Stavite, tamo se mogu atačirati znači prilozi, stavite taj ugovor ili izjavu da je ugovor produžen i treba staviti pojašnjenje, znači još u tom dijelu ćete pojasniti aha, ovoj osobi je ugovor produžen i da za tu osobu tražite zahtjev.
Znači može se to sve predati kroz dopunu i navesti, i koliko znam iz prakse zavod i dalje osobama kojima je produžen ugovor na određeno isplaćuje potporu. Evo, sljedeće pitanje je, znači, da li su oni koji su dobili potporu temeljem odluke stožera, a sad počinju raditi recimo 4.5., da li oni gube potporu za svibanj? Evo, to je često pitanje. To je često pitanje, to nije točno, to je znači neće izgubiti potporu, to je bilo navedeno u onom prvom pozivu, znači koji je bio objavljen, ne sjećam se sada 20.3., 25.3., da će svi poslodavci koji su dobili potporu na temelju toga što nisu mogli raditi, dobiti razmjerni dio potpore od 19.3. do 31.3. za mjesec ožujak. Međutim, kako je to jednostavno izbrisano, to više ne postoji na internet stranici, a u novom pozivu u PDF-u koji izvučite također to nije opisano. Ti poslodavci ne gube pravo na potporu, znači ni za 4. ni za 5. mjesec. Normalno ju ostvaruje, jer realno gledajući i poslodavci koji će možda sada otvoriti kroz tjedan dana, neće sigurno moći ostvarivati promet kakav su prije ostvarivali i sigurno bi, da ne kažem, imali opet i pad prometa veći od 20%. Znači to je uzeto u obzir i ostvaruju normalno punu potporu za 3 mjeseca. Hvala. Evo sad sljedeće pitanje je da li se može dobiti potpora za radnika koji je prijavljen na nepuno radno vrijeme, a to je vrijeme manje od 20 sati tjedno. Kako i sam poziv kaže, je li tako Marija, da će ostvariti potporu s razmjerno broju sati punog radnog vremena, tako da nije određeno da li to mora biti pola radnog vremena ili manje od pola ili više od pola. Dakle, s obzirom na sate nepunog radnog vremena. Da, u prvom pozivu je također opet, zato se vjerojatno je to pitanje, bilo je prije navedeno da će za radnika koji radi u nepunom radnom vremenu kao 4 sata, da će se dobiti pola potpore. Ali onda su kasnije to preformulirali i napisali su s obzirom na broj sati. Tako da ako radi 2 sata, dobit će srazmjerno prema broju radnih sati mjesečnih. Da. Evo sljedeće pitanje je zanimljivo. Dakle, nama su odbijeni zahtjevi za klijente kojima smo predlagali dokaze poput otkaza ugovorenih poslova. Zvali smo HZZ Šibenik i rekli su nam da je jedini kriterij koji se gleda pad prometa od 20%. Pa mislim da to u praksi znam da to nije tako, zato što smo imali otkazivanje mi kod naših klijenata, imali smo i nemogućnost isporuke gdje nije bilo uopće navedeno, čak i nije bilo pada prometa za 3. mjesec, pa je HZZ dosta znači odobrio potporu. To sada ide više u onaj dio potrebno napisati žalbu i vidjeti kakva je znači bila to dokumentacija. Znači sigurno će zavod gledati, ako oni možda čak i dobivaju nekakve podatke od porezne uprave, sad vi imate promet od 1.000.000 kuna, dostavite im dokaz da vam je otkazan posao u vrijednosti od 10.000 kuna, postoji velika vjerojatnost da će imati dodatna pitanja ili da ta obrada zahtjeva neće biti pozitivna. Međutim, ako u praksi znamo da je bilo odobrenih zahtjeva, a da nije bio dokazan pad od 20%. Znači uopće u prilozima nije bio Excel vezan uz pad, nego je sve bilo uz otkazivanje ili nemogućnost predaje. Super, evo još sad jedno pitanje koliko stignemo sad odgovoriti. Dakle, ovo zadnje pitanje, ukoliko je poslodavac već uplatio doprinose za plaću u ožujku, a s obzirom da nije znao da će biti otpisani doprinosi za ožujak, da li je onda on u pretplati što se tiče doprinosa ili će dobiti povrat uplaćenog doprinosa na svoj račun? Pa evo, to smo isto često pitanje imali u praksi i zapravo znamo da će mehanizam biti takav da će Porezna uprava raditi otpise na samoj poreznoj knjigovodstvenoj kartici poreznog obveznika,
prema tome pretpostavljamo da će se taj otpis izvršiti bez obzira na stanje na kartici, tako da će se vjerojatno pojaviti pretplata na samoj kartici pa će se to vjerojatno kasnije iskoristiti. To je naša pretpostavka i u našim razgovorima mi do sada pretpostavljamo da će se to tako provoditi, da se neće vršiti povrat. Dobro, povrat sam ide kroz plaću, ako to su neke druge tehničke stvari. Kad vam porezna umanji, znači na poreznoj kartici obvezu koju imate zaplatiti, ako bi se sad radilo o povratu, moraju biti riješeni svi nepovezani SNU obrasci od prije i tako nekakve tehničke stvari. Međutim, ako to za 3 mjeseca bude veći iznos i poslodavac bude htio tražiti taj povrat i riješi sve te nekakve tehničke stvari, SNU i slično, porezna je uvijek izvršavala povrat ako je nešto preplaćeno, tako da ako su sve ostale obveze na nuli, ne vidimo razlog da se to nakon cijelog procesa ne bi moglo napraviti ako se radi o velikom iznosu koji ne želite tamo ostaviti da vam čeka iduće plaće. Hvala Marija. Evo mi ćemo sad nastaviti sa prezentacijom dalje. Ova ostala pitanja ćemo nastojati odgovoriti putem maila. Kolegica Mateja Anjirić sad će nastaviti sa ovim drugim dijelom predavanja vezano za plaćanje poreza u posebnim okolnostima. Pa Mateja, evo izvoli. Hvala Filipe, hvala Marija. Evo, dobar dan svima i s moje strane. Ja sam Mateja Anjirić i menadžerica sam u Deloitteovom odjelu poreznog savjetovanja i kao što smo najavili danas ću vam prezentirati plaćanje poreza u posebnim okolnostima. Za početak ćemo krenuti sa pravnom osnovom za ove mjere. Dakle, plaćanje poreza u posebnim okolnostima nam proizlazi iz Zakona o dopuni Općeg poreznog zakona. Imali smo 2 izmjene, jedna je stupila na snagu 23. druga je stupila na snagu 8.4. I oni sadrže zapravo opće odredbe o mogućnosti odobrenja odgode ili obročne otplate poreza, zatim opće odredbe o oslobođenju od obveze plaćanja javnih davanja za sufinancirane neto plaće, zatim odredbe o oslobođenju od poreznih obveza, bilo potpuno ili djelomično, te zatim još daju mogućnost propisivanja drugačijih rokova za podnošenje izvještaja, plaćanja PDV-a pri uvozu te kod donacija i sl. Sam Zakon o dopuni Općeg poreznog zakona također je donio i definiciju tih posebnih okolnosti, tako da se oni definiraju kao događaj ili određeno stanje na koje se nije moglo predvidjeti i nije se moglo utjecati, a koje ugrožava život i zdravlje građana i narušava gospodarsku djelatnost. Osim samog zakona o dopuni OPZ-a imamo još i pravilnik o dopuni pravilnika o provedbi Općeg poreznog zakona i on nam je zapravo osnova za postupanje i on nam propisuje uvjete pod kojima se svaka pojedina mjera može primjenjivati. Imali smo 3 dopune, prva je stupila na snagu 24.3., druga veća 9.4. i još jedna manja korekcija 25.4. Uz sam zakon i pravilnik imamo i upute porezne uprave, tako da se Porezna uprava trenutno dosta angažirala po pitanju ovih posebnih mjera te odgovara na svojim web stranicama, odnosno objavljuje najčešće postavljena pitanja, tako da smo u prezentaciji uključili link na taj dio web stranice. Uz samu sekciju pitanja i odgovora Porezna je objavila i uputu o odgodi plaćanja PDV-a za vrijeme posebnih okolnosti, tako da smo vam uključili taj link i uz to je uspostavila posebnu web stranicu zapravo na kojoj objavljuje sve što je vezano uz COVID-19 i njihovo postupanje tijekom trajanja ovog izvanrednog stanja. Najprije krećemo sa odgodom ili obročnom otplatom poreznih obveza. Kao što znate, ova mogućnost nam je već u primjeni od ožujka. Same porezi koji se mogu odgoditi, odnosno čija se obročna otplata može tražiti su porezi. To su znači dohodak, dobit, PDV u određenom dijelu, te drugi porezi kao što su porez na promet nekretnina, porez na automate za zabavne igre i slično. I također se uz ove standardne poreze mogu odgoditi i druga javna davanja kao što su doprinosi, pristojbe, naknade za koncesije, novčane kazne za porezne prekršaje i druga davanja za čije utvrđivanje i naplatu nadležno porezno tijelo. Ono što je bitno naglasiti je da se ne može tražiti odgoda plaćanja carina i trošarina, znači oni dospijevaju u redovnim rokovima naplate.
Ono što je bitno naglasiti je da se odgoditi mogu samo porezne obveze koje dospijevaju između 23.2020. godine i 26.2020. godine i njihova odgoda se odobrava na rok od 3 mjeseca. Tako imamo primjer gdje poduzetnik podnosi JOPPD obrazac za isplatu plaća za ožujak s dospijećem 5.4.2020. godine, znači obveza za poreze i doprinose se zadužuje sa 5.7.2020. godine, odnosno odobrava se odgoda od 3 mjeseca. I ako posebne okolnosti potraju duže, može se odobriti dodatan rok od 3 mjeseca za već odgođene obveze, te se također odgodom mogu obuhvatiti još dodatna 3 mjeseca, odnosno sve porezne obveze koje dospijevaju do 20. rujna 2020. godine. Međutim, zato je potrebno podnijeti novi pisani obrazloženi zahtjev. Tko sve može tražiti odgodu plaćanja poreza? Znači, to su svi poduzetnici koji vjerojatno neće biti u mogućnosti platiti dospjele porezne obveze, a koji na dan podnošenja zahtjeva nemaju dospjelog neplaćenog poreznog duga. To znači da na dan podnošenja zahtjeva ne smijete imati porezni dug koji je veći od 200 kuna. Ako je dospjeli dug manji od 200 kuna, smatra se da nemate duga za potrebe podnošenja zahtjeva. Osim tog kriterija, zahtjev zapravo mogu podnijeti poduzetnici kod koji su vidljivi pokazatelji nemogućnosti plaćanja dospjelih obveza, koji se dijele u 2 kategorije. Prva je kategorija da porezni obveznik ima pad prihoda, odnosno primitaka u mjesecu koji prethodni podnošenju zahtjeva za najmanje 20% u odnosu na isti mjesec prethodne godine. Dakle, ako ste zahtjev podnosili u travnju, onda se gledate ožujak 2020. naprema ožujku 2019. godine. A drugi pokazatelj je da poduzetnik učini vjerojatnim da će mu prihodi u narednom razdoblju od 3 mjeseca od mjeseca podnošenja zahtjeva pasti najmanje 20% u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. Dakle, poduzetnici koji zadovoljavaju kriterij da nemaju dospjelog neplaćenog poreznog duga i jedan od ova 2 kriterija zapravo podnose zahtjev za odgodom plaćanja poreznih obveza. Ono što je bitno spomenuti je da je PDV i odgoda plaćanja PDV-a specifična. Dakle, odgodu ne mogu zahtijevati svi porezni obveznici, mogu samo oni poduzetnici koji poreznu osnovicu utvrđuju prema obavljenim isporukama. U praksi su oni poznati pod nazivom R1 poduzetnici, a poduzetnici koji obračunavaju PDV prema naplaćenim naknadama, znači oni koji u praksi zovemo R2, ne mogu podnositi zahtjev za odgodu plaćanja PDV-a, zato jer njihova porezna obveza već zapravo ovisi o naplati njihovih potraživanja. Uz činjenicu što obveznicima PDV-a prihod mora pasti 20% ili očekuju pad prihoda od 20%, oni trebaju biti u mogućnosti dokazati da njihova obveza PDV-a proizlazi iz izdanih računa koji nisu naplaćeni i ulaznih računa koji nisu plaćeni. I dodatno, moguća je odgoda porezne obveze za ožujak 2020. godine, znači obveza koja dospijeva do 30.4.2020. godine, i to samo u dijelu koji se odnosi na razliku između obveze koja se utvrđuje primjenom redovnog postupka oporezivanja i postupka oporezivanja prema naplaćenim naknadama. Sam mehanizam kako se iskazuje pravo na korištenje ove odgode je to da se razlika između ove 2 metodologije izračuna iskaže u PDV obrascu u dijelu 8.2 otuđenje gospodarske cjeline ili pogona. Ono što je bitno napomenuti je da koji su mehanizmi podnošenja zahtjeva. Znači, osnovni mehanizam podnošenja zahtjeva za odgodu plaćanja poreznih obveza je putem sustava i porezna i to je obvezan način za sve korisnike. Iznimno je moguće putem web forme pišite nam, ali to samo ako poduzetnik nije korisnik e-porezne i on tada na formi pišite nam bira temu e-porezna i pod temu zahtjev za odgodom plaćanja, i ako nije moguće koristiti ova 2
načina, onda je moguće usmeno podnošenje zahtjeva, međutim to je samo iznimno i to za paušalne porezne obveznike koji iz objektivnih razloga ne mogu podnijeti zahtjev na ova prethodna dva načina, a oni to onda mogu učiniti neposrednim telefonskim kontaktom sa referentom porezne uprave. U nastavku ćemo sad vidjeti kako se podnosi zahtjev putem sustava e-porezno, znači otvorite izbornik zahtjevi i odaberete podnesi zahtjev. Otvori vam se popis svih dostupnih zahtjeva koje možete podnijeti i vi odaberete zahtjev za odgodu plaćanja uslijed nastupa posebnih okolnosti. Nakon toga vam se otvara prozor u kojem će vam automatski biti uneseni podaci o poreznom obvezniku za kojeg se traži odgoda, odnosno za kojeg se podnosi zahtjev. To je bitno napomenuti, ako u ovim okolnostima radite od doma, svakako stavite mobilni telefon, a ne fiksnu liniju u uredu. I zatim poduzetnik mora popuniti, odnosno odgovoriti na 4 pitanja. E-porezna automatski nudi odgovor da, tako da zavisno o vašoj situaciji vi odgovarate da ili ne. U prvom pitanju zapravo potvrđujete da nemate dospjelih nepodmirenih obveza na dan podnošenja zahtjeva, odnosno da su one manje od 200 kuna. Onda na drugo i treće pitanje su zapravo kriteriji temeljem kojih tražite ovu odgodu. Znači drugo pitanje odgovarate da li su vam prihodi u mjesecu koji je prethodio podnošenju zahtjeva pali za najmanje 20% u odnosu na isto razdoblje prethodne godine, a treće pitanje je zapravo da li su vam prihodi, očekujete li pad prihoda od 20% u naredno 3 mjeseca u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. I četvrto pitanje je vezano uz PDV, dakle potvrđujete da li je dospjela obveza PDV-a proizlazi iz izlaznih računa koji nisu naplaćeni, ulaznih računa koji nisu plaćeni. I nakon toga imate područje za obrazloženje i označavate kvačicu da odgovarate za istinitost i vjerodostojnost podataka. I na kraju kliknete pošalji i uz to još nakon slanja obrasca možete priložiti dodatne priloge koji zapravo podupiru vaše obrazloženje. Osim odgode plaćanja poreznih obveza, u trenutku kada te odgođene obveze dospiju, a poduzetnik ih nije u mogućnosti platiti, on može podnijeti zahtjev za obročnom otplatom, bez obračuna kamata. Moguća je obročna otplata u mjesečnim obrocima, a najduže do 24 mjeseca i rok za podnošenje zahtjeva za obročnom otplatom je 5 dana od dana dospijeća vaše odgođene obveze. Tako da svakako vodite računa kada se budu približavali ti rokovi da na vrijeme podnosite zahtjev za obročnu otplatu ako se odlučite koristiti tu mjeru. I ono što je bitno napomenuti da se zahtjev može podnositi za 2 situacije. Prva situacija je obročna otplata samo za dospjelu odgođenu obvezu, pri čemu odobrenje zahtjeva isključuje mogućnost odobravanja obročne otplate za odgođene porezne obveze koje dospijevaju kasnije. A drugo je obročna otplata za sve odgođene porezne obveze, dospjele i nedospjele u trenutku podnošenja zahtjeva, međutim u tom slučaju vam zapravo nedospjele odgođene porezne obveze dospijevaju i onda se odobrava njihova obročna otplata. I ako se ne budu poštovali rokovi plaćanja pojedinih obroka, odobrenje se za obročno plaćanje ukida. Porezna uprava naravno može naknadno provjeriti vaše zahtjeve, odnosno može provjeriti činjenice koje ste naveli u zahtjevu, a temeljem kojih je odobrena mjera plaćanja poreza. Ako porezna uprava utvrdi da nije učinjeno vjerojatnim da su ispunjeni uvjeti za mjeru plaćanja poreza, onda zapravo odobrit će prestanak važenja te mjere i vaše porezne obveze dospijevaju u propisanim rokovima. Međutim, ako porezna uprava tijekom postupka naknadno utvrdi da ste lažno prikazivali činjenice ili da je postupano protivno poreznim propisima ili je došlo do zloupotrebe mjere plaćanja poreza, ona će obavijestiti podnositelja zahtjeva o neispunjenju kriterija za primjenu te mjere, te će obračunati zateznu kamatu na odgođene porezne obveze. Ono što je još bitno napomenuti i što se porezna uprava referirala inicijalno nakon što su objavljene ove mjere o odgodi plaćanja poreza, to je da i porezni obveznik koji ima neke reprogramirane obveze
putem nekog sklopljenog upravnog ugovora, predstečaja ili slično, može podnijeti zahtjev za odgodu plaćanja poreza. Bitno je samo da u trenutku kada podnosi zahtjev zapravo nema duga većeg od 200 kuna i da naravno opet zadovoljava one kriterije koji su vezani uz pad prihoda od 20%. Za one porezne obveze koje nisu obuhvaćene mjerom odgode plaćanja poreza, porezni obveznici sa poreznom upravom mogu sklopiti upravni ugovor. Upravni ugovor omogućuje zapravo obročno plaćanje poreznih obveza uz obračun zatezne kamate i to najduže u 24 mjesečna anuiteta. I ova mogućnost je čak dodatno stavljena u travanjskom paketu u izmjene i dopune pravilnika o provedbi općeg poreznog zakona, te su dodatno unesene mjere kako će se sklapati upravni ugovori tijekom trajanja posebnih okolnosti. Dodatno što je bitno napomenuti je vezano za predujmove poreza na dobit odnosno na dohodak. Znači sve fizičke osobe koje obavljaju samostalnu djelatnost te dohodak utvrđuju na temelju vođenja poslovnih knjiga i svi obveznici poreza na dobit mogu zatražiti od porezne uprave smanjenje predujma poreza na dobit odnosno na dohodak. Porezna uprava je na svojim službenim stranicama objavila da će zapravo svim poreznim obveznicima koji su obustavili poslovanje temeljem odluka nadležnih institucija po službenoj dužnosti svesti predujmove na nulu i ta mjera je već trebala krenuti od predujmova koji dospijevaju na naplatu u ožujku, dakle i predujam za veljaču 2020. godine. Međutim, vidjeli smo u praksi da nije svim poreznim obveznicima po službenoj dužnosti svedeno na nulu, tako da je svakako bilo potrebno intervenirati, odnosno komunicirati sa poreznom upravom i podnijeti zahtjev. Tako da ako ste ako vam predujmovi nisu spušteni na nulu, a već je kasno za predujam za veljaču, svakako provjerite što vam je sa predujmom za ožujak i kontaktirajte poreznu upravu prema potrebi. Drugi porezni obveznici kojima nije zabranjeno poslovanje, ali kojima su ove posebne okolnosti utjecale na smanjenje poslovne aktivnosti, mogu podnijeti zahtjev za smanjenje predujmova poreza na dobit odnosno dohodak i pritom moraju priložiti određenu dokumentaciju. Tako da obveznici poreza na dobit podnose temeljna financijska izvješća za proteklo i tekuće porezno razdoblje, znači bilancu i RTG, a obveznici poreza na dohodak se sastavljaju i prilažu podatke, sastavljaju izvještaj koji sadrži sve bitne podatke iz godišnje porezne prijave i zahtjev se podnosi putem e-porezne. Sada ćemo prijeći na travanjski paket mjera za pomoć gospodarstvu. Prva mjera koja nam je donesena unutar travanjskog paketa mjera je oslobođenje od obveze doprinosa za sufinancirane neto plaće. Dakle, predviđeno je oslobođenje od obveze plaćanja doprinosa za iznos sufinancirane neto plaće po osnovi potpore za očuvanje radnih mjesta koji isplaćuje Hrvatski zavod za zapošljavanje. I znači to se odnosi na sve doprinose za obvezno osiguranje koji su iskazani u JOPPD obrascu, najviše do iznosa sufinancirane neto plaće na temelju iskazane isplate plaće ili na temelju iskazanih doprinosa prema propisanoj osnovici. Porezna uprava će ovo oslobođenje provoditi na temelju po službenoj dužnosti, na temelju razmjene podataka sa HZZO, odnosno na temelju dokaza o isplaćene plaće stjecatelja potpore i na temelju podataka iskazanih u JOPPD obrascu. I zapravo će onda svim poduzetnicima koji imaju pravo na oslobođenje od obveze doprinosa, oslobođenje iskazati umanjenjem obveze na porezno-knjigovodstvenoj kartici. I kao što je Marija već ranije spomenula, obvezno mirovinsko osiguranje na temelju individualne kapitalizirane štednje HZZ će uplatiti REGOS-u temeljom izračuna porezne uprave. Što se tiče mehanizma, dalje prelazimo na oslobođenje od podmirenja poreznih obveza. To nam je drugi mehanizam oslobođenja koji je implementiran u travnju. On se odnosi zapravo na sve obveze poreza i drugih javnih davanja koje dospijevaju između 1.4. i 26.2020. godine.
Međutim, bitno je naglasiti da nisu obuhvaćeni PDV, carine i trošarine, doprinos za obvezno mirovinsko osiguranje na temelju individualne kapitalizirane štednje, porez i prirez utvrđen na konačne dohotke, naknade i davanja za igre na sreću, obveze po ranije sklopljenim upravnim ugovorima te reprogramirane obveze iz predstečajnih i stečajnih postupaka. Znači, ako su vam ti porezi dospijevali između 1.4. i 26. njih nije moguće, za njih se nije moguće ostvariti oslobođenje, već će ih trebati platiti po njihovom odgođenom dospijeću. Za ostale porezne obveze koje su dospijevali u tom periodu, a koji su odgođeni, je moguće oslobođenje, međutim potrebno je zadovoljiti neke uvjete. Tako je osnovni uvjet da je poduzetnik ostvario pad prihoda primitaka od najmanje 50% u razdoblju između ožujka i lipnja 2020. godine u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. Uz pad prihoda od 50%, također je bitno pogledati kolike je prihode poduzetnik ostvario tijekom prethodne godine. Tako da ako je poduzetniku vrijednost isporuka dobara ili usluga u prethodnoj godini bila u iznosu manjem od 7,5 milijuna kuna bez PDV-a, porezni obveznik će imati pravo na potpuno oslobođenje od poreza. Međutim, ako je poduzetniku vrijednost isporuka dobara i usluga u prethodnoj godini bila veća od 7,5 milijuna kuna, tada on ima pravo na djelomično oslobođenje i to razmjerno postotku pada primitaka, odnosno prihoda u razmatranom periodu. Ono što je dodatno predviđeno za paušaliste koji plaćaju porez na dohodak po osnovi iznajmljivanja stanova, soba ili postelja putnicima je to da će se osloboditi u visini 1/4 godišnjeg paušalnog poreza na dohodak i prihoda. Što se tiče mehanizma ostvarivanja prava na ovo oslobođenje, znači svi poduzetnici koji su već korisnici mjere odgode ili obročne otplate dospjele porezne obveze ne podnose novi zahtjev za ostvarivanjem mjere oslobođenja od podmirenja poreznih obveza, već bi Porezna uprava u trenutku kada tim poreznim obveznicima dospijevaju odgođene porezne obveze na temelju podataka kojima raspolaže i na temelju komunikacije sa poduzetnicima trebala zapravo odobriti oslobođenje od plaćanja poreznih obveza, međutim to je naravno napomena jer će biti sigurno velika količina zahtjeva koji su u obradi i podataka koje Porezna uprava mora obraditi, da na vrijeme komunicirate sa vašim referentima, provjerite da li jesu li im potrebne kakve dodatne informacije, dodatna dokumentacija i da provjerite vaš status u odnosu na ovu mjeru. Oni poduzetnici koji nisu korisnici mjere odgode ili obročne otplate dospjele porezne obveze, ako imaju poremećaj poslovanja veći od 50%, mogu do 20. lipnja 2020. godine podnijeti zahtjev za oslobođenjem podmirivanja poreznih obveza i o tom zahtjevu će Porezna uprava odlučivati u posebnom postupku. Poduzetnici koji ostvare pravo na korištenje ove mjere, oslobođenjem će se iskazati umanjenjem poreznih obveza na porezno-knjigovodstvenoj kartici. Tako da svakako morate provjeravati svoje PKK kartice da provjerite je li vam mjera provedena. Osim oslobođenja od plaćanja poreza i doprinosa, travanjski paket nam je donio i produžene rokove za podnošenje poreznih prijava, tako da je rok podnošenja PD obrasca za 2019. godinu najkasnije do 30. lipnja 2020. godine, a u tom roku se trebaju podnijeti i drugi obrasci i izvještaji koji se podnose Poreznoj upravi u rokovima za podnošenje PD-a, znači to je obračun spomeničke rente, turističke članarine, OPZ-stat obrazac i sl. Osim produženog roka za podnošenje porezne prijave, Porezna uprava je propisala i da se obveza javnih davanja koji se utvrđuju na temelju PD obrasca i ovih drugih obrazaca koji se podnose u produženom
roku dospijeva do 31. srpnja 2020. godine. Znači, konačni obračun PDA za 2019. godinu dospijeva 31. srpnja 2020. godine. I ove odgođene rokove ne primjenjuju porezni obveznici koji u skladu s posebnim propisom izabrano je porezno razdoblje nije izjednačeno s kalendarskom godinom, na primjer u otvaranju stečaja, kod neke statusne promjene, prestanka poslovanja i sl. Osim produljenih rokova, donesene su nam i posebne mjere vezane uz plaćanje PDV-a, tako da su PDV-a oslobođene donacije, odnosno isporuke dobara i usluga obavljene bez naknade ili protučinidbe, potrebite za borbu protiv učinaka pandemije bolesti COVID-19, koje su obavljene do 20.6.2020. godine. Znači, donacije takvih od dobara bit će oslobođene plaćanja PDV-a, a oslobođenje se primjenjuje već od PDV obrasca za ožujak 2020. godine. I poduzetnici mogu odbiti predporez u svezi sa doniranim dobrima i uslugama i prema uputi Porezne uprave o obračunu PDV-a u ovim posebnim okolnostima takve donacije se prijavljuju na polju 1.10 PDV obrasca. Osim PDV-a na donacije, također su nam uvedene i posebne mjere u vezi PDV-a pri uvozu. Tako da imamo dvije kategorije. Prva kategorija se primjenjuje na sve porezne obveznike, a odnosi se na obračunsko plaćanje PDV-a po uvozu kroz iskazivanje obveze putem PDV obrasca. Znači, poduzetnici su u mogućnosti i obračunski iskazati PDV kroz PDV obrazac za sve uvoze dobara koji su obavljeni od 9. travnja 2020. godine do 20. lipnja 2020. godine. Kako biste koristili ovu mjeru, ne morate podnijeti poseban zahtjev, međutim, vaš špediter mora popuniti odgovarajuće polje carinske deklaracije kada se provodi postupak uvoza. I onda vi morate naravno voditi računa da popratite to odgovarajuće i da PDV po uvozu iskažete kroz PDV obrazac. Osim ove mjere koja se primjenjuje na sve porezne obveznike, imamo još i mjeru koja se odnosi na uvoze državnih organizacija ili organizacija koje su odobrile nadležna tijela ili druge osobe koje uvoze odobrene na njihovo ime, a odnosi se na provedbu odluke Europske komisije od 3. travnja 2020. godine o oslobođenju od carina i PDV-a pri uvozu robe potrebne za borbu protiv učinaka pandemije bolesti COVID-19. I ove organizacije koje uvoze takva dobra su oslobođene plaćanja carina i PDV-a do 31. srpnja 2020. godine i na stranicima Europske komisije je objavljen indikativni popis dobara na koje se sve odnosi to oslobođenje. Većinom se radi o medicinskoj opremi i potrepštinama kao što su maske, zaštitna oprema i sl. Osim propisa koji se odnose na same porezne obveze i porezne obrasce, travanjski paket mjera nam je donio i odgođene rokove za podnošenje financijskih izvještaja, tako da su poduzetnici obvezni podnijeti zasebno nefinancijsko izvješće i konsolidirano nefinancijsko izvješće unutar 8 mjeseci nakon datuma bilance. Uz to odgođena nam je javna objava, tako da se Financijskoj agenciji radi javne objave godišnjeg izvješća s pripadajućim revizorskim izvješćem, odnosno godišnjeg financijskog izvješća sa pripadajućim revizorskim izvješćem se produžuje rok do 8 mjeseci od zadnjeg dana poslovne godine, znači do kraja kolovoza. Ista stvar i sa konsolidiranim godišnjim financijskim izvješćem, međutim njegov rok je produžen do 10 mjeseci od zadnjeg dana poslovne godine, znači do kraja listopada, a dodatno je produžena i statistika, tako da je rok podnošenja financijskih podataka za statistiku do 30. lipnja tekuće godine. Isto se odnosi i na predaju izjave o neaktivnosti i obvezu matičnog društva da prijavi obvezu konsolidacije koja je isto odgođena do 30. lipnja tekuće godine. I time smo došli do kraja prezentacije vezano za plaćanje poreza u ovim posebnim okolnostima, tako da Filipe, pretpostavljam da imamo pitanja. Hvala Matija. Imamo evo par pitanja. Prvo pitanje, dakle nismo podnijeli zahtjev za
odgodu plaćanja PDV-a. Imamo manje od 10 zaposlenika, da li se ta olakšica odnosi samo na one koji su podnijeli zahtjev? Što se tiče odgode plaćanja PDV-a, da biste mogli primjenjivati olakšicu, najprije morate podnijeti zahtjev prema Poreznoj upravi i morate ispuniti ove kriterije, znači da obračunavate PDV prema obavljenim isporukama i da imate pad prihoda od 20% ili očekujete pad prihoda. Ako niste podnijeli zahtjev, ne možete koristiti ovu mjeru, nego plaćate PDV u redovnim rokovima. Sljedeće pitanje, evo, ako je zahtjev za odgodu poslan u 3. mjesecu, podnosi li se ponovo ili vrijedi za cijelo vrijeme trajanja mjera? Zahtjev koji ste podnijeli u 3. mjesecu odnosi se primjenjuje na rok na sve porezne obveze između 23. i 26. Znači ne trebate podnositi ponovan zahtjev, nego je jedan zahtjev dovoljan. Sljedeće pitanje je, evo, koji su kriteriji za odluku između otpisa ili odgode plaćanja doprinosa i ostalih davanja, te u kojem trenutku se isto planira temeljem podnesenog zahtjeva poslodavcu iskomunicirati? Evo, što se tiče samog otpisa ili odgode, dakle, jedna stvar je ovaj otpis samih obveza doprinosa vezanih za sufinancirane neto plaće, dakle, to je posebna kategorija. Druga kategorija su ove odgode, koje mogu postati i otpisi ako se ispune određeni kriteriji koje smo evo sad malo prije naveli. Ono što je Porezna uprava navela na svojim stranicama je to da će oni pratiti poduzetnike koji su se prijavili za odgodu plaćanja poreza, oni će pratiti i vidjeti da li ispunjavaju ovaj kriterij pada prihoda. Dakle, oni su zapravo će biti pod automatskim praćenjem, a i ono što je sama Porezna uprava ostavila mogućnost je da se do samog 26. poduzetnici i prijave za ovu mjeru ako im je poslovanje znatno narušeno, pa da se sami prijave za otpis samih poreznih obveza i drugih javnih davanja. Tako da pretpostavljamo da će to Porezna uprava provoditi tek tada u lipnju, dakle kasnije, a da će se do sada vršiti praćenje. Ono što je Porezna uprava navela također i da će sama pratiti, a i da će u komunikaciji s poreznim obveznikom prikupljati informacije. Tako da još je potrebno čekati i vidjeti kako će sam taj otpis se izvršavati, ali kažem, za to ima još vremena. Da, i ono što ja napomenula vezano za otpis i što sam već spomenula, znači budite i vi proaktivni, svakako vodite računa da pratite rokove i da komunicirate sa vašim referentima, zato jer Porezna uprava ima jako velik broj zahtjeva koja vam mora obraditi i bolje onda da i vi popratite vaš zahtjev, odnosno vaše poslovanje i vaš status. Da, i evo sad još zadnje pitanje za koje imamo vremena. Dakle, pitanje je da li se radi o odgodi doprinosa ili će se raditi o otpisu. Dakle, samo to pitanje, ovo kao što sam već prethodno rekao, sam otpis doprinosa odnosi se na ove sufinancirane neto plaće. Što se tiče ostalih onda doprinosa i drugih javnih davanja koje ostaju, koje su samo odgođene, ako ste se prijavili za odgodu, one također mogu podlijegati i otpisu pod ovim uvjetima koje smo naveli. Dakle, ako se ispune ti uvjeti, ako porezna to sama utvrdi ili ako u komunikaciji s poreznim obveznikom se to kasnije pokaže da su ispunjeni svi uvjeti za otpis. I evo sad ova ostala pitanja koja su ostala ćemo nastojati odgovoriti putem e-maila, a sad evo prepuštam riječ Heleni da završimo onda ovaj webinar. Evo, hvala lijepa Marija, Mateja i Filipe. Ima ovako, vidim na pitanjima da ima dosta pitanja koja se malo isprepliču i sa radnim pravom i vezano za ove potpore. Znači, ima ta neka pitanja, svakako ćemo ih vidjeti, probati sažeti u neke cjeline. Neka pitanja se ne mogu odgovoriti generički, nego u slučaju ako vidimo da je nešto kompleksno, daćemo vam do znanja, znači da to zahtijeva dodatni angažman. Ako je pitanje na koje možemo ovako odgovoriti relativno, znači lako u odnosu na okvir bez da ulazimo u sve detalje, onda ćemo to svakako i učiniti.
Snimka ovog webinara bit će vam proslijeđena kao i prezentacija koju će kolegica vaša iz organizacije, kolegica Sučica, napraviti. Evo, zahvaljujem još jednom, želim vam ugodan dan i ovaj produženi vikend. Hvala. Hvala Marija. Zahvaljujem svim našim govornicima današnjim, i Mateji, Mariji i Filipu. Isto tako zahvaljujem svim sudionicima, svima vama koji ste nas slušali i nadamo se da vam je webinar bio i koristan i zanimljiv. Čuli ste sve, možemo samo još jedan put ponoviti, znači dobit ćete i odgovore na pitanja, dobit ćete snimku, dobit ćete prezentacije predavača i koristim ujedno priliku najaviti naš idući webinar COVID-19 klauzule o višoj sili i promijenjenim okolnostima koji će se održati 13. svibnja i za koji ćete dobiti pozive. Hvala još jednom svima i do skorog viđenja i slušanja.